Svatko na kraju života. Tako se kaže osjeća čovjek kada primi nagradu za životno djelo. Šalu na stranu, dodaje profesor doktor znanosti Bojan Jelaković, veliko je to priznanje za dosadašnji rad. Izniman doprinos i postignuti rezultati u razvoju znanstvene djelatnosti nisu mogli proći nezapaženo. Mislim da je to priznanje koje nije došlo samo meni, a osobi, nego cijelome timu koji je radio zapravo na ovome problemu koji je obilježavao Brod i brodska sela, to je nefropatija ili nefritis kako su ga zvali. 60 godina je trajala ta borba. Sada kad je završena, dodaje, Slavonski Brod, Brodsko-posavska županija, ali i Hrvatska upisani su u povijest svjetske medicine. Uz razvoj znanosti nisu izostali ni poslovni uspjesi. Tako su plaketu Brodsko-posavske županije dobili Državni arhiv u Slavonskom Brodu, Đuro Đaković termoenergetska postrojenja, Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti dislocirani studij u Slavonskom Brodu, Županijski zavod za javno zdravstvo te udruga Sikirevački motivi. Ova nagrada koju smo dobili ove godine nas je izuzetno razveselila i dala nam jedan daljnji postrek da nematerijalno kulturno dobro koje Brodsko-posavska županija posjeduje ima svoje vrijednosti da treba njegovati i u budućnosti da će biti još prepoznatljivije. A za doprinos u promicanju kulture i tradicije te istraživački rad i izvan okvira novinarske profesije, kovanicu od zlata primila je Dunja Vanić. Meni ovo nije prva nagrada, ali moram priznati da mi je iznimno i posebno draga, baš zato što je došla ovdje unutar Brodsko-posavske županije, dakle u sredini u kojoj radim, s kojom živim i koju, evo, i svojim nekakvim malim doprinosom nastojim poboljšati, promijeniti, učiniti, evo, svima nama ugodnije. Upravo to jest zajednička karakteristika svih laureata. Kovanica od zlata uručena je još i Ivanu Pospišilu, Zlatku Bunjevcu, Ivi Đogašu, Karlu Trlinu, Damiru Ocvireku, Ivanu Kupreš Šakute ili Šarčeviću. Znači mi i meni i moje obitelji, to je priznanje upornosti, trudu, radu i ostanku, znači, u svojoj zemlji. Veliki motiv i vjetar u leđa, ali slažu se svi, i velika obveza. To je nešto što nas je ispunilo srećom, ponosom, ali i obavezom. Obavezom da nastavimo istim žarom i marom kao što smo radili do sada i radimo na boljitku ne samo grada, županije, nego cijele naše domovine. Uz ovih 14 priznanja dodijeljene su i dvije povelje zahvalnosti. Mariju Mandžukiću i Ivici Oliću za osobite sportske rezultate i promoviranje nogometa i sporta općenito, za veliki doprinos promociji županije Hrvatske te poticanje želje za radom i treniranjem mladih generacija sportaša.